Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. I večeras imamo, nadam se, dvije zanimljive teme. Prva je izbori u Bosni i Hercegovini. Novo izabrani hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, izjavio je da se predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković na neprimjeren način miješa u unutarnje stvari Bosne i Hercegovine kada komentira ishod općih izbora, a potvrdio je da će ustrajati na podnošenju tužbe protiv Hrvatske ako se nastavi gradnja Pelješkoga mosta. Zanimljivo. E sad, pitanje je vrlo jednostavno. Smatrate li primjerenima izjave vodećih funkcija hrvatske politike glede izbora u Bosni i Hercegovini? Čuli smo premijera, predsjednika Sabora, predsjednicu Republike. Je li to briga za hrvatski narod ili isprika za lošu politiku prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini? Treba li hrvatska država više ili manje, po vama, brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini? I zašto da, zašto ne? Kako bi po vama bilo primjeren odnos s Bosnom i Hercegovinom? 060 500 501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Večerašnja druga tema, dopunsko zdravstveno osiguranje. Dakle, dopunskim zdravstvenim osiguranjem ostvarujete pravo na oslobađanje od sudjelovanja u troškovima zdravstvenih usluga koje država ne pokriva u cijelosti. Pitamo vas, koliko dobro poznajete svoja prava iz svoje police dopunskog zdravstvenog osiguranja? Koristite li ih? Imate li vi dobro dopunsko, po vašem mišljenju, i uopće kako ste vi zadovoljni s njim? Kakva iskustva imate sa dopunskim zdravstvenim osiguranjem? Jesu li to dobra ili loša iskustva? Koliko je cijena police razlog odabira, a koliko ponuda usluga, to jest povlastice? 060 500 501. Izrazite stav u programu Mreže TV jasno i glasno. Da, ovo je stav Mreže TV. Idemo na našu prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. Večerašnja prva tema je izbori u Bosni i Hercegovini. Gospodin Komšić je prvi puta nakon što je dobio povjerenje birača za novi treći mandat u državnom vrhu kazao da su reagiranje na njegovu pobjedu poput Plenkovićevog potpuno neprimjerena. Nikada se ne bi dao pravo komentirati rezultate izbora u drugoj zemlji, no kod nas postoje uobičajeno da se gura nos tamo gdje nije se trebalo, kaže Komšić. Poslao je upozorenje hrvatskome premijeru da bi trebao biti odmjereniji u svojim izjavama i voditi računa kako bi se to moglo odraziti na buduću međudržavnu suradnju. E sada, gospodin Plenković mu je odgovorio, primjereno ili neprimjereno, nije sada tema. Vas pitamo, smatrate li vi uopće primjerenima izjave, a čuli smo ih svi, vodećih funkcija hrvatske politike glede rezultata izbora u Bosni i Hercegovini? Dakle, i premijer, i predsjednik Sabora, a i predsjednica su komentirali
tko je dobio, ko nije dobio, zašto je ušao, zašto nije ušao. E sad, je li to briga za hrvatski narod po vama ili isprika za lošu politiku prema tom istom hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini? Treba li hrvatska država zbilja više ili opet vi mislite manje brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Zašto da, zašto ne? Kako bi bilo po vama primjereno? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Od pamti vijeka dok je bila Jugoslavija, Slovenac je bio Slovenac, Srbin je bio Srbin, Hrvat je bio Hrvat, i Bosanac je bio Bosanac, i on mora ostati Bosanac. I mi njemu žima, nisi, ja ne znam, šta se drug Plenković toliko meša u tu bosansku grupu. Dakle, evo, vi smatrate neprimjerenim uopće sudjelovanje gospodina Plenkovića na nekim predizbornim skupovima, tako, na tako njegove je, komentare? Tako, to... je, tako je. Mi smo bili od pamti vijeka, od bivše Jugoslavije, bili smo Slovenci, Hrvati, Bosanci, Srbi i gotovo, i to mora tako ostati. A ne da se mi mešamo sada u Bosnu tu. Hvala vam lijepa za vaš stav. Da, molim lijepo, dakle, predstavite se odakle zovete, pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav. Čuli jeste pravila koje se moramo svi pridržavati. Halo, dobro večer. 060-500-501. Izvolite, izrazite svoj stav. Izbori u Bosni i Hercegovini. Je li briga za hrvatski narod ovo što se pokazuje sa političke scene u Hrvatskoj ili je isprika za lošu politiku prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini? Treba li hrvatska država i sve njihove funkcije više ili manje brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Te zašto da, zašto ne? Da vas čujemo. 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Halo! Dobar večer. Večerašnja prva tema. Izbori u Bosni i Hercegovini. Dobar večer. Tri vjere. Koncesije. Dobar večer, gospodin Fermanski. Poštovanje, izvolite. Znači, u BH žive tri velike svjetske vjere. Islamska, muslimanska, je li tako? Rimokatolička i pravoslavna, je li tako? Ne? Znači, tu se sudraju tri najveće vjere jednobožačke. A svi su one bratske vjere, da smo našli, ne? I tri naroda, Srbi, Bošnjaci, Hrvati, pa treba tri konstitutivna naroda. Herceg Bosnu treba vratiti na poziciju i ne bilo nikakvih problema. A ovi mali komši, to je sluga američka, gospodin. Pa kako vi to ne... A sad igra igru ko pol, da je ovo sluga Turska. Uvjerovan je, Boga mi, moj prijatelj, dobar čovjek. To su američke zajedbanice masonske, ne? Znači, treći entitet treba vratiti i bit će red poštenja, a što će? A sad ako neko vjerojatno zagovara rat i non stop, ovi mal nije došao ni na vlast, odmah širi mržnju. Ovo je najveći neprijatelj svog naroda muslimanskog. Hvala vam lijepa za vaš stav. Je li briga za hrvatski narod sa strane političkog vrha u Hrvatskoj primjeren ili neprimjeren? Treba li hrvatska država više ili manje brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Halo, dobro večer. Jesu li izbori pravo vrijeme za to? Halo, 060-500-501. Plenković nema ništa s ovim. Ovo su naši izbori, kazao je Komšić uz ocjenu da to što mu se rezultati izbora u Bosni i Hercegovini Plenkoviću ne sviđaju, problem hrvatskog premijera, a ne Bosne i Hercegovine. Susjednim državama, izjavio je Komšić, jasno se mora reći gdje su granice Bosne i Hercegovine, ali i granice pristojnog ponašanja, a njihovo miješanje unutarnje stvari Bosne i Hercegovine samo će poticati tvrđa stajališta u BiH, barem na razini šefova država. Izjava je gospodina Komšića. Halo, dobra večer. Izbori u Bosni i Hercegovini. Što vi kažete? Nećemo komentirati rezultate, ali zato reakciju hrvatskog političkog vrha itekako. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite.
Meni je inače ti izbori u Bosni i Hercegovini su velika enigma. Komšić očito prodao dušu. Dušu i ljudstvo svoje za poziciju u vlađi. A naši Hrvati inače i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini se ne mogu nikako dogovoriti o ničemu. Mi smo imam osjećaj jedan nesretan narod. Izaberemo u Hrvatsku, smo izabrali Hrvate, pa nas opet pljačkaju, uništavaju državu kako rade. A evo i sad i Komšića koji je protiv Hrvata u Bosni i Hercegovini. Hrvat protiv Hrvata. I što ćemo dalje govoriti? Hvala vam lijepa za vaš stav. Je li baš tome tako ili treba malo drugačije postupati u odnosima s Bosnom i Hercegovinom? Je li to bilo primjereno ili neprimjereno komentirati izbore i pitati se ono, mislim, kako je to moguće, ovo, ono, lijevo, desno? Smatrate li vi primjerenim izjave vodećih funkcija hrvatske politike glede rezultata izbora u Bosni i Hercegovini? Moramo li mi sudjelovati toliko jako i je li to uopće primjereno? Halo, dobra večer. 060-500-0501. Halo. Dobro večer. Dobar večer. Adrijana iz Zagreba. Poštovanje, gospođo Adrijana. Ovako, ja bih nešto htjela reći. Ako Vučić vodi brigu o Srbima u Hrvatskoj, ne vidim razloga zašto gospodin Plenković ne bi o Hrvatima u Bosni. I sve što je rekao, rekao je ispravno. Dakle, vi smatrate da je to primjereno i da bi se trebali itekako miješati u Bosnu upravo i Hercegovinu zbog Hrvata. Upravo tako. Dobro. Hvala vam lijepa, gospođo Adrijana. Luka, ajde upali malo klimu. Vidiš da se počinjem švicati od ovih vrućih tema. Halo, dobro večer. Dobro večer, Luka iz Imotskoga. Živjeli, Luka. Slušamo vas. Ono što Hercegovci u Hrvatskoj nisu uzeli, mi smo im dali i dajemo. Miješanje u drugu državu, politiku druge države je po zakonima Europske unije i po zakonima Ujedinjenih naroda zabranjeno. Gospodin Plenković i ostala mafija koja je došla iz Hercegovine vladaju u Hrvatskom državom. Pogledajte čija su poduzeća, čije su tvornice, čiji su hoteli. Kod kuda su donijeli novac, lako im se bilo bogati kad je Udba Šušak dao sve novce jugoslavenske dinare. Luka, inače najveći ulagač u Hrvatsku su Austrija i Njemačka. Tako da, ali dobro, nemojte molim vas svaki put odete predaleko žustro, optužujete bez dokaza i ovako javno, to vam nije baš onak. Nije fair i nije korektno. Da je ovdje čovjek ili netko ko zastupa tu stranu, onda bi bilo puno zanimljivije. Halo, dobro večer, 060-500-0501. Što vi kažete na izbore u Bosni i Hercegovini te hrvatsku reakciju na izborne rezultate? Halo, dobro večer, čujemo se. Dakle, gospodin Komšić prvi puta, nakon što je dobio povjerenje birača za novi, treći mandat u državnom vrhu, kazuje da su reagiranje na njegovu pobjedu, poput Plenkovićevoga, potpuno neprimjereni. Nikad se ne bi dao pravo komentirati rezultate izbora u drugoj zemlji. No, kod nas postaje uobičajeno da se gura nos tamo gdje ne bi trebalo. Ili bi zbilja više trebalo gurati nos. Halo! Dobro večer, Mario iz Rijeke. Poštovanje, gospodin Mario. Ovako, to je jedna katastrofa sa tom Komšićem, taj bosanski janjičar, ljigavac, da ne može biti većega. Gle, pa ne vjerujte čovjeka tako ono vređati. Pusti gospodina Marija, daj. Ma, to je ljigavac, prvoklasni ljigavac, par excellence. Pa ne možete ga vređati, a nije ovdje. I njegove izjave o bosanskom moru i tako dalje, stvarno prešle su svaku mjeru. A naša politika iz Zagreba je previše blaga i ljigava. Treba je puno čvršći stav prema Bosni i tražiti hrvatski identitet, odnosno kanton u Bosni.
Herceg Bosna mora postojati ponovno, pa čak i po cijenu rata. Mario, hvala, čujete vi... Hvala vam lijepa, pozdrav svima u Rijeci. Ajme mene. Halo, dobra večer. Halo? Dobra večer, izvolite. Dobra večer. Ovdje je Snježana iz Velike Gorice. Poštovanje, gospođa Snježana. Htjela bih reći jednu stvar. Bosna i Hercegovina je jedna predivna zemlja. Sadrži ta tri entiteta koja nikako da se... Dva. Da se dogovore da zajednički mirno žive. Ja smatram da Republika Hrvatska apsolutno nema nikakva prava da se miješa u njihove izborne rezultate i da komentira osobe koje su legitimno izabrale na vrh, izabrane na te vrh te države. Mislim da će se Hrvati, Bošnjaci i Srbi sami snaći u toj prekrasnoj državi i da će oni svoj put naći ka Evropskoj uniji. Hvala vam lijepa, Snježana, za vaš stav. Pozdrav svima u Velikoj Gorici. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa evo, ja sam htio reći samo par riječi vezano za Bosnu i Hercegovinu. Slušamo. To je suverena država. I sve svoje probleme koje imaju trebaju rješavati jednostavno na tom području. I svi oni koji glasuju vezano za ove izbore koji su bili, trebaju, normalno je da su mogli birati bez obzira da li je neko Hrvat, Srbin ili Bošnjak, ako je rođen na prostoru Bosne i Hercegovine i ako je prvenstveno Bosanac i Hrvat, onda je normalno da ga mogu birati za predsjednika. Zašto bi se dijelilo po entitetima kad zapravo nigdje u svijetu ne postoji takva podjela? Niti je treba postojati. Bez obzira ko je iz kojeg naroda, ako se bira predsjedništvo, to je druga stvar da se bira, ne znam, za neku određenu županiju, za neki određeni kanton ili ne znam kako se već zove, onda mi je normalno da većinsko stanovništvo tog kantona odlučuje ko će biti predsjednik. A na nivou države bi to trebalo biti sasvim drugačije. Hvala vam lijepa za vaš stav. No, eto, čuli smo komentare. Halo, dobar večer. Halo, dobar večer, gospodine Vicko, jesmo li u eteru? Da, slušamo. Ana pri telefonu. Poštovanje, gospođa Ana. Evo, zaista tema je vrlo vruća i interesantna, sve ovo što se izdogađalo u susjednoj Bosni i Hercegovini. Pa znate, ja se čudim da naši, odnosno vaši gledatelji, ne znaju da je ustavno pravo i obaveza hrvatskih vlasti da brine o Hrvatima izvan domovine, pa i o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Jer ono što se dogodilo na temelju ovih sada izbora vrlo je vrlo opasno da nestanu s prostora kao treći, kao konstitutivni narod. Gospođa Ana, ali znate ono, komentirati gotove stvari, izbori su tu i sada oni komentiraju kao, mislim, znate ono, je li to miješanje zapravo u suverenost jedne države? Pa ne bi rekla, znate, jer ustavna obaveza i potpis Dejtonskog sporazuma obavezuje Republiku Hrvatsku i vlast u Republici Hrvatskoj da brine o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Prema tome, izborom Komšića, znači u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, Bošnjaci imaju dva izabrana kandidata na temelju bošnjačkih glasova, to jest Hrvati nemaju predstavnika na tom nivou. Ali opstanak Hrvata mora će se u budućnosti dogoditi treći identitet, inače nestaće Hrvati u Bosni i Hercegovini ako se ovakva politika nastavi tamo kakva se vodi. Jer moramo znati povijest kako su Hrvati stajali u Bosni i da smo imperializmom Osmanlija ostali
bez jedne trećine Bosne i Hercegovine. Da. I da Hrvati pomalo, pomalo nestaju iz tih prostora. Hvala vam lijepa, gospođa Ana, za vaš stav. Halo, dobro večer. S jedne strane ustavna obaveza, s druge strane miješanje u baš unutarnju politiku jedne suverene države. Da premijer ima pravo što mu je rekao. Što ovaj kaže komšić, gdje on bada nos, a gdje on ubada svoj nos? Kaj bi on tio sve more naše, Hrvatsko more, a zemlju nam da? Pa to je i danas rekao. Njegovo je more, a naša je zemlja Hrvatska. No. A njegovo je more. Pa di on svoj nos? Pa kakav je? Koga će on zastupa? Zastupat će muslimane gore. To nam treba i biti tako kad naši su ljudi, evo Hrvati, koliko vas Hrvati zovu, pa viču kako se miješamo mi u Bosnu, kako ovo, kako ono. Prvo Luka. Ne, on tamo je, može pljuni u Hercegovinu, a njemu je muka što pomažu Hrvatima. Pa kako pomažu drugima? Hrvatska država pomaže svim drugima, isto negdje u Africi, ne znam di, a ne bi pomagali Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Pa zato nam to je što je. Zato što su prokleti Hrvati, pa tako govore. Svi, i Pernari, svi oni su, svi su Hrvati, a toliko na hrvatski narod navaljivaju. Hvala vam lijepo. Ženi. Hvala lijepo i vama, živjeli. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdrav iz Omiša. Slučaj Komšić je još jedna potvrda da je među Hrvatima najunosnije zanimanje biti izdajnik. Kako kaže jedan od najuglednijih intelektualaca i mučenika za Hrvatsku državnu neovisnost, gospodin Anto Kovačević, koji nastavlja, lustracija nam je potrebnija u zraka koji dišemo. Bez lustracije nema pravde, nema istine, nema slobode, nema budućnosti. Jer mnogo je Komšića na hrvatskoj političkoj pozornici. I nemojte dozvoljavati da termin od 30 sekundi traje 3 minute. Pozdrav. Hvala lijepa, pozdrav svima u Omišu. Ha, čujte, mnogima je 30 sekundi premalo. Što sad ja to mogu? Halo! Dobro večer. Dobro večer, Matej Šašene, pozdrav lijepi. Slušamo vas. Ovako, Plenković nije ništa rekao. Plenković je davno nešto rekao. A trebao je učiniti nešto drugo. Savjetovati Čoviću da se drži odluke Ustavnog suda. Da je izborni zakon u Bosni i Hercegovini neustavan i da Hrvati bojkotiraju izbore. Budući to nije koordinirao sa Čovićem, tada govori ništa ili manje od ništa. A od časta je rekao Komšić. Komšić je rekao, to je u razini najvećeg despota i diktatora. Hrvati u zapadnoj Hercegovini, htjeli vi, birali me vi ili me ne birali, ja sam vaš predsjednik. Pa molim vas lijepo, zatvorite emisiju, otvorite neku drugu temu, a o Komšiću, o izborima u Bosni i Hercegovini, laku noć. Hvala vam lijepa, pozdrav svima u Čapljini. No, nije na vama, nego je na meni. A ja sam odlučio danas imati prvu temu izbori u Bosni i Hercegovini. Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Andreja iz Karlovca. Poštovanje, Andreja. Ovako, moje prvo pitanje je, zapravo mislim da bi se neko trebao pitati, zašto Čović nije prošao? A ne, zašto su birali Komšića? I dokot im je neko drugi kriv, tak bi im i bilo. Dakle, vi zapravo trebate ono neko mišljenje o afirmativnom prema Čoviću, a ovdje mi govorimo zapravo prema Komšiću negativno. Ne, ja samo se... neko se treba pitati zašto Čović nije prošao. A ne zašto je Komšić prošao. Šta je ovome falilo da ga nisu birali? Nisu uvijek drugi krivi. Razmisli šta tebi fali. Dobro, još ali... nešto moram primjeti. Molim? Slušam vas. I još nešto moram prijetiti. Ja se osjećam strašno zaginuta. Zato što sam ja običan Hrvat iz Hrvatske i mogu sam jedan put birati. I nemam dvojno državljanstvo i ne mogu ništa.
i niste nacionalna manjina. Da, i baš se loše osjećam zbog toga. I ne mogu nikud pobeći. I ne mogu birat po okolo i nikome ne može s autobusom voziti. I baš se loše osjećam zbog toga. Ja sam diskriminirana. A vi bi tako htjeli sudjelovati barem na dva ono, pa izbora? Pa može i na tri, ono. Zašto ne bi kad je to tako in? No. Hvala vam lijepa, Andreja, za vaš stav. Pozdrav svima u Karlovcu. Halo! Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Halo, ja sam Ivan iz Solina. Slušamo, Ivane. Znate šta, ja bih vam rekao ovako ljudski, ono. Da se mi ovdje sluša ove pametne, poštene ljude koje razmišljaju i koji. I vas, gospodine, što slušate, što, recimo po domaću. Ali to je bosanski lonac koji kuva, koji nikad neće prestati kuvati. I nemojmo se dirati, ložiti vatru ispod njega više nego što prima. Ostavimo se tih ljudi. Hvala lijepa, Ivane, za vaš stav. Pozdrav svima u Solinu. Da, bosanski lonac. Jer znaš kako se radi, Luka, bosanski lonac? Ne znaš. Tja, koji si ti školu išao? Halo, dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jel vi znate od čega se radi bosanski lonac? Nisam ja, neko drugi. Vi ste... Pa neću. Dobro, onda nemojte. Halo, dobro večer. On kaže, neću. Za neću ide se van etera. Jel' tako? Za ne mogu ide se u bolnicu. Za ne znam u školu. Halo, dobro večer. 060-500-501. Što ćemo s izborima u Bosni i Hercegovini? Ko je kriv? Evo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Prvo treba da se zna da je Bosna i Hercegovina umjetna tvorevina stvorena u jajcu. Pa ne mogu vjerovati. Drugi, pardon, samo sekundu da objasnim. Drugi put je stvorena u Daytonu. I sve ono što se događa na tom teritoriju, to je teritorij bio Hrvatske države i hrvatskog naroda. S obzirom da su svjetski moćnici da zaustave rat, prisilili su da mi priznamo ono što je Josip Broz stvarao i poklonio u jajcu. I završetak priče. Oni, znao je Dayton, zapravo znao je Clinton, da kreće operacija vatrene kočije koje će osloboditi Hrvatsku kao posle Oluje i da ćemo mi izbiti na Dunav, a vjerojatno i preći Dunav. Sprečio i onda smo ono, ali znate ono, nema Bosne. Kako nema Bosne? Pa Bosna je tamo gdje je Bosna i gotovo. Nema Bosne. Bosna je dio Hrvatske kao što je Dalmacija, kao što je Crna Gora koja je poklonjena Crnogorcima da imaju more, da se imaju gdje kupati. I onda naravno do Petrovaradina, ako je ikako moguće. Hvala vam lijepa za vaš stav. Vidim ja kud je to krenulo. Mislim, znate ono, nekome se to jako sviđa. No, mi smo ograničeni s vremenom. Nakon reklama idemo na neku drugačiju, ne nešto sasvim drugačije. Dopunsko zdravstveno osiguranje. Znate koliko vaša polica vrijedi? Dopunskog, koliko vam nosi? Koje su privilegije? Je li cijena glavna stvar? O tome i više nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara.
Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Večerašnja druga tema je dopunsko zdravstveno osiguranje. Koliko dobro poznajete svoja prava iz svoje police dopunskog zdravstvenog? Uopće, koristite vi dopunsko zdravstveno? Ili mislite da je to bez veze? Imate li vi dobro dopunsko zdravstveno osiguranje? Kako ste vi zadovoljni s tim? Naime, dopunskim zdravstvenim osiguranjem ostvarujete pravo na oslobađanje od sudjelovanja u troškovima zdravstvenih usluga koje država ne pokriva u cijelosti. Osim Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, ovu uslugu nudi većina privatnih osiguravajućih društava, a cijene se znatno razlikuju. Za dio zdravstvenih usluga koje pokriva obavezno zdravstveno osiguranje, plaća se participacija i to u visini od 20% pune cijene zdravstvene zaštite. Nepredviđene troškove možete izbjeći ugovaranjem police dopunskog zdravstvenog osiguranja koja pokriva razliku do pune cijene usluge. Pitamo vas, kakva iskustva vi imate sa dopunskim zdravstvenim osiguranjem? Dobra ili loša? Koliko je cijena same police zdravstvenog osiguranja, dopunskog zdravstvenog osiguranja, razlog odabira? A koliko ponuda usluga, povlastica? Koliko dobro poznajete svoja prava, a onda i dužnosti i obaveze, iz police dopunskog zdravstvenog osiguranja? Uopće, koristite li vi dopunsko zdravstveno osiguranje? Zašto da, zašto ne? 060-500-501. Da vas čujemo i na ovu temu. Izrazite svoj stav jasno i glasno. Halo, dobro večer. Božo iz Zagreba. Moje dužno poštovanje, gospodine Božo. Pa gledajte, niko nije ništa rekao, nešto konkretno, ja bi ako mogu o toj prvoj temi. Prva tema, dobro. Da, o Bosni. Ali mislim, trebalo bi naglasiti da Bosna i Hercegovina je prema svim pravnim dokumentima protektorat potpisnika Daytona. I tu je korijen svega. I nikakva suverena država ni ništa. To je, prema tome, miješanje Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu je potpuno legalno. Jer to je tako određeno Daytonskim sporazumom. To je točka jedan. I to je jednostavno protektorat. I ne znam po čemu su oni. Oni čak nemaju ni ustava. Oni imaju nekakav pravilnik, ne znam, o funkcioniranju države. Oni ustava nemaju. A drugo što je važno reći, da su ti izbori su ilegalni, jer nisu održani, nisu organizirani u skladu sa odredbama njihovog Ustavnog suda. Jer oni tu ne poštovani, prema tome to je potpuno protuustavni su to izbori. Čekajte, drugo, oni imaju oni, Ustavni sud, ali nemaju Ustav. Da, nevjerojatno. To sam neki dan sam to čuo, ali to znam dugo. Oni su protektorat. I šta imaju govoriti oni u suverenitetu Bosne i Hercegovine kad tog suvereniteta nemaju. Hvala vam lijepo, Božo, za vaš stav. Eto, Božo nastavio nakon pauze o prvoj temi. Hoćemo o drugoj, o dopunskom zdravstvenom osiguranju ili dalje o izborima iz Bosne i Hercegovine. Onako valovi dolaze. Odlučite sami. Halo, dobro večer. 060-500-501. Da vas čujemo. Halo. Dopunsko zdravstveno osiguranje pokriva i troškove liječenja u inozemstvu. Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Ja ću u vezi ove druge teme. Lijepo. Štefica. Slušamo vas, Štefice. Ovako ću vam reći, ja ne da sam zadovoljna, nego prezadovoljna i smatram da ovih 70 kuna nije ništa u odnosu na ono što mi dobijemo od dopunskog zdravstvenog osiguranja. Je li bi možda bilo onako primjereno da se plati i više?
ja bi platila i više, iako nemam veliku mirovinu, ali ja lijekove trošim koje još nadoplaćujem i presretna sam što su mi liječnici to prepisali. A dođite mi, dragi moj gospod Vicko, u kavanu ili negdje, vidite, te ljude sjediju i nije im bitno da li za kavicu daju 15, 20 ili na trgu još i više. Ali za dopunsko se žale, jel? Onda vas pitam šta je to i zato ja kažem da naše dopunsko zdravstveno je premalo koliko mi trošimo. Ja sam jedinica, a koliko u Hrvatskoj ljudi ima da to troši i šta od toga sve dobijemo. Moj suprug je bio u bolnici, samo da vam kažem, i za 4 mjeseca koliko je bio, nije uključeno bilo ono dopunsko, ja sam dobila račun na 27.000 za to što je bio u bolnici. Kad sam donijela da sam platila, ni dinara nisam platila, a težak bolestik imao je karcinom. Oprostite onda, a liječnici pojedini fantastični i sestre. Šta da vam kažem? Hvala vam lijepa, Štefice, za vaš stav i za vaše iskustvo. Halo? Halo? Dobro večer, izvolite. Dubravka ovdje iz Jaške zovem. Poštovanje. Moja najmlađa ćerka je diplomirala u petak. Čestitamo. I onda smo, hvala, danas ono uvjerenje za zdravstveno, za odjavu. Inače sam u mirovini jer je otac je umro, obiteljska je mirovina. Ne možete vjerovati, ali moje nezaposleno dijete mora plaćati zdravstveno i dopunsko. Eto. Ne razumijem. Dakle, vi smatrate... Dakle, čekajte, ona je diplomirala, je li tako? Da. I prijavila se... I nezaposlena je. Dobro, je se prijavila na Hrvatski zavod za zapošljavanje? Ne mora se prijaviti jer ju zdravstveno odmah prijavljuje, automatski. Ne mora se prijaviti na zavod. Ne mora? Ne. Ali onda mora platiti sama zdravstveno? Ne, bez obzira na to. Da se prijavi na, meni su na zdravstvenom rekli i na ovome zavodu na zapošljavanje, ona se ne mora prijaviti, nego se mora odjaviti kao član obitelji i plaćati sama svoje zdravstveno i dopunsko. Ne znam, nisam stručnjak za to, ali ovo mi je prvi glas. Nisam ni ja, ali me to šokiralo. Hvala vam lijepa što ste nam to podijelili. Sada barem znamo o čemu je stvar, pa ćemo i možda ispitati. Pozdrav svima u Jaski. U Jastrebarskom, pardon, nije Jastrebarskom, nego u Jastrebarskom. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bi na prvu temu. Izbori u Bosni i Hercegovini. Vidim da izbori još glasovi nisu ni pribrojani, a Komšić i Zedbegović, oni se nešto bahate tamo. Međutim, oni izgledaju iz povijesti, nisu ništa naučili. Znaju li oni da smo mi u prošlom stoljeću pokopali 4 države? Pa neće nam biti teško još jednu pokopati u ovome stoljeću. Nemojte samo zagovarati rat i nekakva rješenja koja... Ne treba se rata ni bojati, jer vidite kako čak ovi naši neki iz Hrvatske govore da se Hrvatska miša. Upravo Hrvatska se nije mišala u stvari u Bosni i Hercegovini. Mišala se Rusija, Srbija i Turska. Ali sad dolazi novi igrač, pravi mačak u Bosnu, koji će zamijeniti onu gospođu tamo u Bosni što je izvriđa Dodik i onda će se igrati utakmica. A oni nemaju na koga se osloniti jer svugdje moraš imati ljude. Osim na, na Hrvate u Bosni, ali i nas u Hrvatskoj. Jer mi jesmo odgovorni za Bosnu i Hercegovinu. U Daytonu smo mi tamo bili, kumovi tome nazovi državi, tu je bila i Srbija i Amerika. Prema tome Amerika mora početi to raspetljavati klupko. Ne može se to dozvoliti jer treba najprije poći od toga čija je Bosna. Di je stolova kralj Tvrtko? Je li on stolova u Tuzli? Hvala vam lijepa za vaš stav. Od stoljeća sedmog. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Stav na temu jedan. Slušamo vas. Svako dobro. Ovako, kroz mala vrata unutra, a kroz velika van,
dok su još otvorena, potrebna edukacija etike. Ako ne uđeš, ne možeš izaći. Moguća je eskalacija. Svako dobro. Hvala lijepo i vama. Živjeli, Antune. Halo, dobro večer. Ko je ulovio, ulovio. Ko nije, nije. Dobro večer. 060-500-501. Večerašnja druga tema, dopunsko zdravstveno osiguranje. Koliko dobro poznajete svoju policu i svoja prava iz police dopunskog zdravstvenog osiguranja? Koristite ih? Kako iskustvo imate sa dopunskim zdravstvenim osiguranjem? Dobro ili loša? Halo? Dobro večer. Dobro večer i vama. Zovem iz Zagreba. Lijepo od vas. Ja, Štefanija na telefonu. Poštovana Štefanija. Htjela sam reći samo jednu stvar na prvu temu. Zašto naša vlada ne vodi računa o Hrvatima u Hrvatskoj koji imaju samo hrvatsko državljanstvo, a vode brigu o Hrvatima koji imaju dvojno državljanstvo. I kad nešto pokradu u Hrvatskoj, oni odoše u svoju rezervnu državu i nikom ništa. A šta mi? Nama niko ne pomaže, nas niko ne pita, jesmo žedni, gladni, jel šta, mislim, propadne firma, nije bitno, on je otišao u rezervnu državu i to je to, rešen slučaj, a samo se brinu o njima. Hvala vam lijepa, Štefanija, za vaš stav. Pozdrav svima u Zagrebu. Halo, 060-500-501. Da vas čujemo. Halo, izrazite svoj stav. Jasno i glasno u našem programu. Znate li gdje možete pogledati detaljan pregled zdravstvenih usluga za koje se plaća participacija i onih koje osnovno zdravstveno osiguranje pokriva u cijelosti? Znate li što ste potpisali ugovorom o dopunskom zdravstvenom osiguranju? S kim ste ga potpisali? Je li cijena bila glavna stvar ili je ipak ponuda i sve one povlastice usluga koje nudi ta polica dopunskoga vama čini? Halo? Dopunsko zdravstveno nije vas vaga. Dobro večer i vama. Dobro večer, gospodine Šarman. Izvolite, znači, gospodine. Mi smo socijalna država, tako piše Ustav u Hrvatskoj. Znači, svak treba ima zdravstvenu zaštitu full 100%. Znači, sad ovi dopunsko što imaju malo 120 kuna viška, da plate. Pa to je bezobrazluk. Znači, mi brišemo onda taj jedan članak iz Ustava. Znači, svak treba imati zdravstvenu zaštitu full 100% bez ikakvih davanja. Znači, zdravstveno se gleda, ne nekako dopunsko. Šta dopunsko? To sve gluposti. To sve lopovluk, gospodine. A na prvu temu da još kažem. HDZ, BH i Hrvatski narodni sabor treba blokirati sad sve strukture vlasti. Ne može samo bogati nam i ovi baki krojiti bogati i sudbinu. Šta je njemu? On kada je dao u amanet, kaže. A laže, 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 Boga. A ko laže, taj krade, ko krade, taj ima, ko ima, taj štedi, ko štedi, taj vrijedi. Hvala vam lijepa, gospodine Grgo, za vaš stav. Niste ga prepoznali? Ja čim ga čujem odmah znam kud će ići. Halo, dobro večer. 060-500-501. Koliko dobro poznajete svoje prava iz police dopunskog zdravstvenog osiguranja? Imate li ga uopće? Koristite ih? Koliko bi vam to koštalo u životu, a koliko bi vas moglo koštati kada ga nemate? Je li to čisti lopovluk, kako kaže gospodin Grgo, ili, kako je rekla gospođa Štefica, spas u pravi čas? Halo, dobro večer! 060-500-501. Halo? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Večerašnja druga tema, dopunsko zdravstveno osiguranje. Postoje različiti modeli podmirivanja troškova. Iskaznica HZZO-a omogućuje automatsko podmirivanje troškova participacije, a kod većine privatnih osiguravatelja trošak plaćate sami, te povrat novca ostvarujete naknadno na temelju računa. Halo?
Dobro večer, Mario iz Rijeke ponovno. Poštovanje, gospodine Mario. Ovako, malo sam slušao sve ove komentare naših nadobudnih Hrvata, takozvanih Hrvata koji, znate, ona nema tata do Hrvata, ni čuve se polupismenog čovjeka. Bosna i Hercegovina, koji je suverenitet, kakva je to država, svi to znamo, da je to jednostavno dejtonska tvorevina. Koji suverenitet, o čemu Komšić priča? Koji su to konstitutivni narodi Bosne i Hercegovine, su tri, i ostali neopredjeljeni, Hrvati, Srbi i muslimani, Balije. A Hrvati velikodušni su se odrekli Herceg Bosne. Kako možete vrijeđati ljude? Kako i to možete... nam je hvala. I to a... nam je hvala. Mario, ali vrijeđate ljude. Kako možete muslimane nazvati Balijom? Malo za vrijeđanje što osjećam prema njima, jako dobro ih poznajem. Hvala. Vi ih poznajete lako. Dobro. Dobro, Mario. Hvala lijepa. Pozdrav iz Rijeke. I svima u Rijeci. Barem je Rijeka bila uvijek tolerantan grad. Halo. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Jesam u eteru. Da, slušamo vas. Izvolite. Da, poštovani gospodine Vicko, ja ću reći što mislim u svezi sa ovom drugom temom. Mi živimo u zemlji koja ima truli kapitalizam tipa južnoameričkog. Doživjela sam na svojoj koži. Ja uopće više ne idem liječniku i ne znam kakva su mi onda prava. Ako imam mirovinu koja je ispod granice cenzusa koji je zagarantiran kao granica siromaštva, onda pitam koliko mirovina ostane čovjeku za živit kad podmirite sve. Pokušajte izračunati na godišnjoj razini. Hvala vam lijepa za vaš stav. Da, razumijem vas u potpunosti. Halo. Ja, dobro večer. Dobro večer i vama. Gospodine Visko, zašto me isključivate kad sami vidite ko vam zove, ko vam zapovida državom? Pogledajte kutlu, gdje je danas, gdje je Mamić, gdje će završiti Brkić, gdje će završiti Bandić, gdje će završiti ostali koji su opljačkali Hrvate. Pogledajte samo čije su tvornice, čiji su hoteli, od kuda i novci. To neka zadu hrvatski građani da su novci oteti, njihovi dinari jugoslavenski sa područja Hrvatske i podijeljeni pojedincima koji su bili udbaši i koji su znali da je 45 godina Jalce završena. To je radio i gospodin Tuđman, koji ga stavljaju za sveca. Luka. Stavljaju mu da je pomirio gospodine Luka. Partizana i Ustaša. Gospodine Luka, ja bih vas molio. Šta? Dakle, prvo je pravilo da govorimo o temi. Dakle, govorimo o temi i reakciji hrvatske politike na izbore u Bosni i Hercegovini. Vi sada ovdje optužujete, prozivate ljude imenom i prezimenom, a meni to ne treba u životu. Da sam ostavio takvu temu, onda bih bio potpuno tolerantan i rekao bih samo izvolite. Postavite jednu temu građanima, pa dobro, Luka, ali ne možete sada. Druga tema je dopunsko zdravstvo. Hvala lijepo. Bog. Meni je jako žao što nemamo emisiju bez dlake na jeziku. Što bi bilo jako zanimljivo, a treba bi imati barem dva ili tri advokata kraj sebe koji bi vikali ovako ili ovako na svaku rečenicu ili bi bili baš onako zaštićeni pa kažemo udri kako hoćeš, ono, objavit ćemo kao što smo obično objavljivali pravila ponašanja, ali to je tako. Navodno hrvatski eter, hrvatske radije i televizije trpe svašta. No, i to je u redu. Ja zagovaram da se čuje, ali pretjeraste. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, gospodine Vicko. Poštovanje, izvolite. Evo, gospođa zove iz Zagreba. Lijepo od vas. I gospođa iz Zagreba prekine. Evo, samo da znate da i u Zagrebu nas gledaju, što je sasvim u redu. Halo, 060-500-501. Prva večerašnja tema, izbori u Bosni i Hercegovini. Druga tema, dopunsko zdravstveno osiguranje.
odlučite na koju temu ćete izraziti svoj stav. Halo? Halo? Police dopunskog osiguranja se razlikuju po opsegu pokrića. Cijene im se kreću od 30 do 100 kuna mjesečno. Državni osiguravatelj nudi policu po cijeni od 70 kuna mjesečno sa standardnim pokrićem. Privatne osiguravajuće kuće uspješno konkuriraju istim ili nižim cijenama polica uz čak jednako pokriće. No, postoji police s nižim pokrićem koje su u pravilu jeftinije. Naravno, ako govorite takvu policu, sve račune manje od 40 kuna plaćate sami, a veće račune vam refundira osiguranje umanjeno za iznos od 40 kuna. Neki osiguravatelji nude dodatno pokriće kada je riječ o lijekovima izdanim na recept. Halo! Halo, dobro večer. Dobro večer i vama. A ovako, ja bih vas lijepo molio za prvu temu, može? Može, slušamo vas pozorno. Evo ovako, slušao sam tu puno toga i gledam... Jedno mi se onako malo i dojmilo gospođa prethodno koja je, mislim Andreja negdje iz Karlovca. Lijepo je rekla i dobro je rekla. Zašto Čović nije izabran? To je pitanje. Nije pitanje zašto je Komšić izabran. Ne može se ljenčariti. I kad se nešto dogodi, onda je priča morat ćemo ovo, moram ono i umjesto morali smo. Halo? Da, ali stvari, da, meni je više pitanje, je li primjereno da gospodin Plenković komentira izbore u Bosni i Hercegovini? Pa ne, onda... da li je on taj koji je trebao, nije trebao, ili primjereno, nije li primjereno. Pazite jednu stvar, ustavna obaveza Hrvatske je brinuti o Hrvatima izvan Hrvatske. Iako to mnogi u Hrvatskoj nijekaju, pa mogu. Ja im i to dozvolim. Ali ako uzmemo u obzir Dejtonski sporazum koji obavezuje, znači ne da li je primjereno, nego obavezuje i čak obavezuje na veću aktivnost. Hrvatska uopće nije, ona je bila prepasivna. To je ono sistem što nas briga šta se tamo događa. Ma i te kako nas treba brigati, i te kako je neko dobro glavom smišljao kad je smišljao taj Dejtonski sporazum koji danas kao da ne postoje, umjesto da se nešto radilo po tom Dejtonskom sporazumu, danas mi ne bi pričali ovu priču i sve bi to bilo lijepo. I znate gdje je isto jedno veliko zlo? Veliko zlo je kod nas odnos predsjednika vlade i gospođe predsjednice, ali o tome ne bi. I sad da. Slušam, evo, malo prije jednu emisiju, neću pričati jer je druga televizija, i vele, to je orkestrirano iz SDA, iz tako dalje i tako dalje, sa te strane da se bira i to veli gospođa Bušić. A to je sve orkestrirano iz ordinacije gospodina Plenkovića, što nije na kraju krajeva čudo, ali samo i ona mora biti svjesna da je i ona u toj ordinaciji. I sad, kad je nerad došao na vidjelo, sad možemo ovako, trebamo onako i tako dalje. Dobro. Međutim, ni taj sam Komšić, on kao on, ma nije on toliko niti problematičan, niti moćan, niti ni za njega je, neko stoji, je nekud i orkestriran, ali više mene zabrinjavaju ovi rođaci od Kadijevića, kao gospodin Luka iz Imotskog koji se predstavlja. Žali Bože nas sviju. Evo, hvala lijepo, ja toliko. Hvala vam lijepa za vaš stav. Sad ćemo početi međusobno ono slušatelj na slušatelja, to je gledatelj na gledatelja. Zanimljivo. Halo, dobro večer. Da čujemo i vaš stav. Halo? 060-500-501. Imamo telefonski poziv? Da. Kaže režija Vickoviću, to je to. Dobro. Hvala lijepa svima koji ste večeras sudjelovali u izražavanju svojih stavova na večerašnje teme. I sutra smo u isto vrijeme s naravno druge dvije aktualne teme. Kolega Ettore Kocijančić, želimo vam ugodnu laku noć. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.